jedna mladica klija iz Panja išajeva. Izdanak iz njegovih korijena, na njemu počiva duh gospodnji. Duh mudrosti i umnosti, duh savjeta i jakosti, duh znanja i pobožnosti, duh straha gospodnjega. Jedna mladica bila iz Panja išajeva, na njemu počiva duh gospodnji. Duh mudrosti i umnosti, duh savjeta i jakosti, duh znanja i pobožnosti, duh straha. Svim potlačenima njegova će riječ biti šipa za sitnika, takom svojih usta ubit će bezbožnika. Bog će prebivati s jagnjetom, lis će ležati sa kozličem, malo dijete će ih voditi, i malo dijete će ih voditi. Jedna mladica bila iz Panja išajeva, izdanak iz njegovih korijena, na njemu počiva duh gospodnji. Slijediti sa čežnjom, u onaj će dan gospodin pružiti svoju